ako hoćeš da uspeš, a još si pritom iz Dimitrovgrada, moraš ili da budeš najbolji ili da budeš neka ulizica, da se prikloniš nekoj stranci, a pritom da je ta stranka vlasti. Аз винаги съм, нали, се чудила така, дали съм аз българка, тъй като живея в Сърбия. Като малка, естествено, не разбирах какво означава това. Ни сами люди нису свесни тога колико е важно подржати люде кои су одатле, а кои су негде нешто успели да постигну u nekom drugom gradu i koji mogu svom gradu da pomognu, ako ne direktno, onda barem indirektno. Bugi, Srbo, dvete su s četiri bukvi. Kada je razlikata всъщност? Кой съм аз? Което само потвърди това нещо в мен, че аз съм Цариброчен. Тоест, дете на границата. Mi možemo da budemo i s jedne i s druge strane, možemo da budemo i u Beogradu, možemo da budemo i u Sofiji, možemo da studiramo gde hoćemo. Mi u stvari, htjela sam da im pokažem da oni u stvari su prednosti što su tu.